Poštovani ljubitelji klapske pisme, dobrodošli. Da bi najavila današnju emisiju, možda je dovoljno reći na mlađima svijet ostaje. Ali onda bi to bila prekratka najava. Vi koji gledate našu emisiju vjerno nas pratite, a znamo ima vas. Imali ste prilike prošli tjedan gledati našeg gosta Milka Belevskog, koji inače je zaposlenik Gradske knjižnice Zadar, u čijoj se organizaciji već 12 godina za redom održava i festival dječjih klapa. Ove godine su oni to malo prolongirali zbog korone, koji održat će se u 10. mjesecu. I sad ste vjerojatno povezali 2 i 2 i znate da smo na tragu jedne dječje klape. Ali ne bilo kakve. To je ponajbolja dječja klapa u svijetu. Barem kako pitate žiri koji im je dodijelio nagradu. O svemu tome reći će nam njihova voditeljica Nada Smoljan. Dobro nam došli. Hvala na pozivu. Jesam ja ovo dobro rekla? Je li to vaša klapa Balinjera koju vi vodite najbolja dječja klapa u svijetu? Pa dobro, oni su dobili kao zlato u Parizu pa su onda bili razno razni natpisi, ali dobri su. Zlato znači najbolje. Da. Ajmo u svojoj kategoriji. Sad ćete nam to ispričati. Ostavit ćemo naše gledatelje malo u neizvjesnosti. Nećemo vam reći točno o čemu se radi. Krenut ćemo mi iz početka. Kako i kada je osnovala dječja klapa Balinjera? Dječja klapa osnovana je 2015. godine. I to ona je nastala iz dječjeg zbora glazbene škole Blagoje Bersa, područni odjel Preko. Tako što 2014. godine smo nastupali u Bakru na Margaretinom letu. To je taj zborić koji je nastupao, koji je zvala moja prijateljica da dođemo u Bakar. I i tada se rodila jednostavno ideja da se oformi jedna dječja klapa. Mm-hmm. Ali velika je razlika biti i pjevati u zboru i mislim da se radi i o pjesmama, je li tako? Da, i o pjesmama, ali i razlika je pjevati u dječjem zboru ili u klapi. Koliko je bilo teško to sve to preokrenuti u zbor? Pa nisu svi u biti došli u zbor, mm-hmm. samo određena ekipa, probrana. I to nije ista ekipa koja je danas recimo u klapi. Mm-hmm. Neki su se izmijenili, neki su mutirali pa onda više ne pjevaju. Neki su nam se pridružili, tako da danas imamo 12 članova. Mm-hmm. Ta mutacija je spominjana baš i u prošloj tjednoj emisiji. To je veliki problem za dječju klapu. Moram priznati da da. Nama je to veliki problem zato što je naša klapa mješovita klapa. Imamo i djevojčice i dečke. I još jedan veliki problem je taj što su različitih godišta. Znači, jedne su mlađi, drugi stariji. I sad svake godine nam neko mutira. Tako da nam prelazi iz jednog glasa u drugi i sve one kompozicije koje su zapravo pjevali, više to ne mogu pjevati. To znači nećete vi njih sad izbaciti iz klape jer su mutirali, nego ih samo pokušavate naći glas koji im paše. Tako je, ali moramo raditi novi program. One stari koje smo radili, nažalost, više ne možemo pjevati. Koji zanimljiv problem, moram reći. Da, mislim, mogu pjevati oni koji su pjevali u tim glasovima, mm-hmm. ali pošto sad dosta njih je otišlo iz tih glasova, više oni ne mogu pjevati, tako da susrećemo se s tim problemom. Eto. Da, nadamo se da ta djeca ne odustaju od klapske pisme i da dalje nastavljaju svoj glazbeni put. Ne, oni i dalje dolaze. Ono što je super to je da djeca dolaze na svaku probu i one se odvijaju subotom ujutro na Preku. Znači, 2015. godine ste se oformili, ajmo tako reći, ali već te godine ste i nastupali na festivalu dječjih klapa ovdje u Zadru kao debitanti. Da, bili su debitanti. Kako je to prošlo, prvi nastup? Pa zanimljivo. Dobili su dobre kritike, međutim nisu osvojili nagradu. Iduće godine su osvojili broncu, a godinu nakon toga srebro. Zamisli, u 3 godine tako velik uzlet. Da. Čemu ili kome to možemo prepisati? Pa možemo prepisati radu. I jednostavno ljubavi. Vidim da su na svakoj probi. Jest da imamo malo proba, za razliku od drugih klapa. To je isto jedan mali problem. Mm-hmm. Neki imaju recimo 2 puta tjedno probe, mi imamo samo jednom. A ne biste sebi te nagrade isto također? Recimo da ste vi dio toga, s obzirom da ih vodite, ali velika je stvar voditi djecu, općenito ih usmjeravati. Možete i sebi isto te zlatne medaljice. Da, znate stavite. Kako se kaže, kad djeca dobro pjevaju, onda kako lijepo djeca pjevaju. Kad djeca pjevaju loše, da se kaže, ko ih je ovo podučio? Mm-hmm, je li to ono što se čuje u publici, nešto što ste vi čuli ovako kao iza leđa ili... Ne, ali tako se kaže, tako se inače kaže. Je, uvijek se nađu krivca kad treba. Do sad ste nastupali gdje?
Gdje se možemo nabrojiti? Pa prvo su počeli nastupati diljem otoka, znači i na Ugljanu i na Pašmanu, u školi njihove Valentin Klarin, kasnije i u Zadru isto, na tim festivalima. Bili su dvije i sad ne znam koje točno godine, mislim 17. Lijepom našom. A 2018. su bili u Puli isto na međunarodnom natjecanju, tamo su osvojili zlato. Savršeno. Kako djeca prihvaćaju ta putovanja? Recimo sad ste bili gore u Lijepom našom, to je, ili to bilo možda snimanje? To je bilo snimanje baš u Preku. A to je bilo u Preku. Da, da, to nisu putovali, ali putovali su to u Pulu i sad eto u Pariz. Mislim, kad si mali, sjećam se nekih ekskurzija, onda ti sve to doživlja i taj put da. I odlazak tamo. Kako se to spajate, to da je tu euforiju zapravo i morate nekako stišati da bi dobro pjevali, nekako neki ravnotežu neku naći, jel postoji tu nekih problema? Pa mislim da je putovanje super, to je motivacija i to je odlično za daljnji rad. Jedino što kod njih, ako nešto se ako dožive neki uspjeh, malo im krila malo dobiju krila, ali mislim, uspijevamo nekako. Kako ta krila izgledaju? Što su neposlušni ili su? Pa da, da, možda bi se reći. Mislim, neposlušni, živahni su. Preuzbuđeni su. Da, preuzbuđeni su. Sad ste čuli svoju voditeljicu, morate biti manje uzbuđeni. Pa da, je super, to je uvijek pozitivno. Treba biti nasmijani, veseli i sve je to super. Da, naravno. Ali to ja malo i radi, da. Je. Znamo da je s djecom uvijek teško raditi, a mislim na neki način, upravo zato što su oni uvijek to veseli, ne smete im to sve zaustaviti, taj njihov karakter, a opet treba biti nešto kvalitetno iz svega toga. Da. Pa evo, da vas iz prve ruke pitamo, koliko je teško raditi s djecom, baš kada pričamo o klapskom pjevanju? Pa koliko je teško. Mislim, naravno da zahtjevni su, moram priznati, su zahtjevni zato što upravo zbog njihovih godina, jer i pogotovo zato što je to miješana ekipa i njima je to super malo da se druže, ali i malo se više i zafrkavaju na probama, to je istina. Dobro, malo su pričljivi, tako da je to recimo otežava nekakve probe, ali primjećujem kod njih da imaju jaku volju i želju, tako da to je super i da oni u biti jako vole natjecanja, jako se vole natjecati i moram priznati da ono na nekim tim nastupima oni totalno odskaču od proba, valjda dobiju taj jednu želju da se pokažu da bude što bolji nastup. To znači da i vi možete ostati iznenađeni? Da, da, da. Moram priznati da. Super. Znači, nikad ne znaš što ćeš očekivati od njih na nastupu. A mislim, dobro, nastup uvijek su ono neočekivani, može se svašta dogoditi, ali da. Eto, kod njih je ta jedan želja nekakva da se pokažu. Pa. A uvijek mi zanimalo kako kad krenete raditi neku pjesmu. Ne znam, li pjevate ove tradicijske pjesme ili samo... Da, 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 isključivo to. Oni to vole? Pa... Ne znam, od početka su tako pjevali. Mene to isto prijateljica pitaju kako to da oni u biti su zainteresirani za to. Ali eto, od početka to pjevamo. Nekad kažu pa to nam se baš ne sviđa. Promijenite im onda pjesmu. Onda promijenimo, da. Naravno, uvijek ide konzultacija. U početku nije bila konzultacija dok su bili manji. Ali sad što su stariji, onda kažu nama se ovo sviđa, mi bi baš to pjevali. Super. I koliko teško, evo, uvedite nas u taj svoj svijet prvi dan. Evo, kažete im pjevat ćemo sad to i to. Je li onda podijelite glasove ili, ne znam, krenete pjevati kao neki zbor? A ne, onda vidite, ja odmah, ja kod kuće obavezno se pripremim. Znači, znam ko će što pjevat, pošto ih sada i poznam i znam točno ko što može i koji zvuk želim, koga želim da mi pjeva koji glas. Onda to već kod kuće napravim sebi nekakve zabilješke. I onda kad dođemo na probu, u biti počnemo sa radom. Sviraju se znači dionice, onih ponove, neki uspješnije, neki malo manje, pa im treba možda više puta da ponove. Da. I da usvoje, onda ide spajanje glasova i tako. Ili im nekad snimite na mobitel dionicu tako da to mogu slušati? To nismo baš, to nismo radili, ali sad u koroni, evo, počeli smo i to. Da. Snima dionice pa onda da oni mogu to poslušati, ali nismo prije nikad to radili. Vi ste, možemo spomenuti da ste vi profesorica glazbene, da radite, to, znate sve te instrumente, poznajete vrlo dobro i solfeđo. Da li sva ta djeca znaju čitati note ili koliko su oni obrazovani? Ova ekipa je baš bila u glazbenoj školi u Preku, znači oni su bili u područnom odjelu Preko, to je glazbena škola Blagoja Bersa koja ima ogranak dolje.
i oni su svi zapravo prošli solfeđa i u biti ja sam im predavala dok sam dolje radila. Tako da u biti sam znala da li oni to mogu ili ne i u biti zato sam ih tako i probrala. U biti oni su svi prošli solfeđo i završili su osnovnu školu. Razumijem, poznajte ih u dušu i to je jedan dobar spoj, to se vidi iz vaših rezultata. Nadam se da nemate namjeru mijenjati ih, to jest da nećete otići od njih. Ti voditelji znaju često vrlo odlaziti i dolaziti neki novi i to. Što bi mogao biti problem, ne možda manjak vremena, ali uvijek se nađe. Rekli ste mi malo prije snimanja, ste stvarno na sve strane radite, ali uvijek za njih imate vremena. Da, za njih imam vremena, da, to smo jedan termin odvojili, rekli smo uvijek ćemo se nalaziti subotom i to je tako već ostalo neko vrijeme. Svaka čast, jer na mladima svijet ostaje, a Klapska pisma mora ostati na mladima. Točno. Koji su to čari ili možda može biti problemi rada s djecom, ne znam, sam se možda previše uvatila tog posla, pokušavam izvući nešto iz vas, ali evo, ako ih nema, zanemarit ćemo. Pa, čari. Pa naravno, uvijek je lijepo raditi sa djecom. Oni su, osjećamo se mlađima uz njih, jel' tako? I čak i mi možemo isto napredovati uz njih. Vidimo što, koje su njihove sposobnosti, što mogu, što ne mogu. Pa onda tražimo, gledamo što možemo nešto novo im ponuditi tako da oni to uspiju odraditi. Ne? A koga možete to smatrati možda nekim idolom ili oni? Što oni slušaju od Klapske pisme? Ko je tu još dobar u tom poslu, možda u Hrvatskoj ili vanka? Što se tiče Klapske pjesme, oni baš, primijetila sam da oni baš to kod kuće ne slušaju, moram to priznat. Slušali su više ovako ovu moderniju glazbu koja im je dostupna. Međutim, otkad oni pjevaju, počeli su lagano isto slušati Klapsku pjesmu u tom. Ali to je u zadnje vrijeme. Koga vole ovako, koga cijene? Pa vole Kambi. To sam čula da vole, da im se sviđa i ne znam što su mi još naveli. Neka... Intrade su mi isto naveli, da. Znači ipak vole ove starije, ali postoji neka dječja klapa koju eto, vole? Dječje klape susrećemo na festivalima u Zadru, tako da tamo imaju priliku da se slušaju. A sad, da li su ikad čuli za neku dječju klapu, u biti, ne znam, malo je dječjih klapa da. U biti. A i što će slušati druge kasore, najbolje na svijetu? Ne, dobro, nije to, treba uvijek naravno slušati. Bile su u Zadru, moram spomenuti, Fjokice, prije njih i Bersice, to su u biti od moje kolegice Marijane Dušević klape, koje su imale izvrsne rezultate, naravno ne znaju za njih, eto. Znaju, da. E pa, naravno, moraju nešto i znati o ovim svojim sugrađanima koji su u tome u svemu. Ponosni ste vjerojatno na taj svoj posljednji uspjeh. Da. Piše 15. Međunarodni festival folklore, plesa i glazbe. Prva nagrada u kategoriji A Cappella Juniori. Kako je to iskustvo bilo? Sad mi nešto recite o tome. Svo vrijeme svijeta je vaše. Ajme, to je... Kako ste se uopće prijavili na taj festival? Kako smo se prijavili? Pa u biti, baš kao što sam ja pjevala isto u djevačkom zboru, u glazbenoj školi, moram priznat da sve uspomene su mi vezane za to putovanja i sa zborom i sa svojim kolegicama. I zapravo htjela sam da i oni isto imaju takva iskustva i znam isto da je to jako motivirajuće, pa sam u biti odabrala sam u biti prvo je bilo Pula, a kasnije sam onda odlučila da idemo negdje vani. I zapravo postoji neka udruga EAFF, European Association of Folklore Festivals, i tamo smo se prijavili i gdje smo vidjeli ponude, znači gdje se može sve ići i nastupati. I tako smo odabrali smo Pariz. Dobro, jeste kad ste spremali kofere ovdje u Zadru, znali i bili sam uvjereni, mi imamo dobru pjesmu, dobro smo to uvježbali, bit će nešto od nas gore ili ste onako išli, idemo vidjeti? Pa išli smo, nismo znali što nas čeka. Išli smo, naravno da uvijek imaš nekakve želje i da se nadaš nekakvom uspjehu, ali zapravo nismo ništa očekivali. Jednostavno smo htjeli vidjeti kako, odnosno dobiti to jedno iskustvo negdje vani i vidjeti kako to izgledaju ti folklorni festivali vani. Razumijem zašto ste to napravili s obzirom na vaše iskustvo. To je nešto što ti cijeli život ostaje u sjećanju i nekako rasteš s tim. I koji ste na kraju pjesmu pjevali? Jeste li se dobro osjećali nakon što su pjevali? Smo Cetinu, pjevali smo Peru i ja mislim da je to bilo to. Čak dvije, tri. Dvije, tri pjesme, da. Kako je bilo na ovaj natjecatelja? Bilo je jako puno, zato što je trajalo cijeli dan.
i mi smo dobili svoje vrijeme kad se, u koliko sati moramo se natjecati. Mm-hmm. Kasnije se svi ti kandidati koji su zapravo osvojili zlato su bili su u užem izboru, mm-hmm, za Grand Prix. Znači oni su isto ušli u to natjecanje za Grand Prix. I Grand Prix je osvojila jedan ansambl iz Jakarte, gdje su vidjeli njihov tradicijski ples, koji stvarno moram priznat, evo i mene ostavio bez daha. Fantastično nešto. Bilo je tu zemalja, jel tako? To su bladica svih nacionalnosti. Tako je, ali kako je bilo to cijeli dan, mi jednostavno ne znamo ko je sve tu nastupao. Aha. Bilo je jako puno natjecatelja. I vidjela sam i Španjolske, Italije, Bugarske, znači iz svih zemalja. A vi ste bili jedini iz Hrvatske? Mi smo bili jedini iz Hrvatske, da. Jeste li se obukli u neke crveno-bijele kockice ili ste došli onako bez? Mi smo bili u kockicama, oni su nastupali u svojim haljinicama. U biti to su crne suknje, bijela majica i crveni pojas. I u tome su oni nastupali. Odlično. Jeste li imali slobodnog vremena za malo prođirat po Parizu? Naravno. Jeste se s tim to omogućili? Da. Stvarno je bilo jedno lijepo, prekrasno iskustvo. Moram priznati da kako su oni onako s otoka i kad su došli tako jedan ogroman grad, mm-hmm, bili su dosta ležerni, moram priznati. Što to znači? To nam je malo i predstavljalo jedan problem, pošto su dosta su mladi. Tako da oni uopće nisu razmišljali o nekim stvarima što bi se moglo dogoditi i tako. Dosta su ležerno bili. Sad ja zamišljam kako oni hodaju po ulicama Pariza, ne znam, jure velike automobili. Da, s mobitelima u džepovima, ono, i tako. Haotičkala, A evo još mi pada na pamet, zanima me da li nas druge nacionalnosti, druge zemlje prepoznaju, evo Hrvata, oni su u klapskom pivanju najbolji, reći ćemo. Pa, jel vas tetoše i tako malo gledaju ono čudno ili... Pa mislim da isto ko što i mi nismo, moram priznati da ja isto nisam bila upoznata s tim tradicijskim plesom, mm-hmm, tako da mislim da i dosta ljudi isto tako, neki možda jesu upoznati, neki možda nisu, mm-hmm, tako da nisam baš čula nekakve sad komentare, osim da kao lijepo su djeca to otpjevala i to je bilo to. Svaka čast, zlatna nagrada u kategoriji Acapella Juniori i to nakon 4-3 godine vašeg uopće rada s tom djecom. Mislim da stvarno možete dignuti nos i parat oblake, što se kaže. Ali dobro, vi ćete ostati skromni. Prema vašem iskustvu, prema vašem mišljenju, koliko smo mi jaki zapravo u klapskom svijetu kada pričamo, ma i možemo i općenito, ne samo o djeci? Pa to je naša tradicijska glazba, naravno da... Ali da vidimo da ima i drugih koji se... Aha, tradicijskih kao. Ha, ne znam što druge pjevaju, pjevaju samo tradicijske? Tradicijske su pjevale, da. To je baš bilo ovdje gdje bio baš folklor festival, to je bila samo tradicijska glazba iz zemalja, jeli, koju predstavljaju. Tako da, što se tiče Hrvatske, znači mi smo bili jedini, znači to nije bilo klapa, ali drugi imaju nekakve svoje folklore, jeli, koje su predstavljali, svoju narodnu glazbu. A se možda to ne može ni mjeriti, šta? Pa ne, mislim da svako ima jedno, mislim da naša isto tradicijska glazba ono je dosta posebna i dosta bitna, ajmo reći tako. Mm-hmm. Ja sam ih smatrala da smo mi pri vrhu toga, da je nekako to naše. Pa ali naše, da. Presubjektivna sam, lokal patriot. Dobro, kažete u Parizu uživanje u samom gradu, a još nešto, nije bilo nikakvih anegdota, nije bilo nikakvih problema, osim te nagrade i uživanja. Koliko ste bile nagrade i uživanja, da. Koliko ste uopće bili tamo? Bili smo 3 ili 4 dana, 3 dana mislim. Dobro, to niste sve 4 dana iskoristili na natjecanje? Ne. Jedan je bio kompletno. A ovo ostalo samo uživanje? A drugo je bilo ono dolazci, pa onda i odlazak, a u međuvremenu malo gledanje. Ima li tu, je li tu bila neka nagrada onako ili je samo pokal? Bila je, da, samo pokal je bio i to je to. I priznanje. I veliki ponos i kažete njihov neposluh na kraju. Nije sad još tako neposlušni, ali samo bih rekao da su dosta ležerni. A potočki, to ćemo opet zaključiti. Dobro, Nado, kako, imate li potporu svoga Ugljana ili Prekad, gdje već kome pripadate? Kako vas oni tamo, naši domaćini, gledaju da, na vas? Da, prvo moram priznati da imam super odnos sa roditeljima. Roditelji to sve naravno podržavaju. I moram priznati da i otočani isto. Mm-hmm. Tako da
podporenje imate. Imamo podršku. Ili neko može malo i financijski pogurnuti? Da, istina. Hvala vam što ste priznali. Ali stvarno bez toga opet ne možeš ništa raditi. Da, dobili smo čak i od otočana i od ljudi, a i od vlasti. Super. Koji su vaši planovi s tom dječicom? Imate li neke sada buduće najave, neke nastupa i tako? Što biste vi voljeli možda za 2-3 godine postići i tako? Nešto o budućnosti. Pa ne znam što ćemo za 2-3 godine, jer neki će možda na fakultet otići. A što ćete onda ove? Onda, a vidjet ćemo, ako neki ostanu u Zadru, da ćemo i dalje raditi. A vidjet ćemo što će biti. Koja bi bila vaša želja? Pa želja je da oni i dalje pjevaju i da možda ako jednog dana odu i na fakultet, kad se vrate, da opet se vrate klapskom pjevanju i da pjevaju. Da, kako uopće se odljubiti od tog klapskog pjevanja, s kim god sam razgovarala, kažu kad jednom uđeš nema povratka. Da, pa mislim da da. Dobro, možemo li onda još možda evo pred kraj sam čuti, možete li nam nabrojiti ko su sad ta divna dječica koja pjevaju u klapi balinjere? Mogu po glasovima. Ma možete, odakle god hoćete. Moram vidjeti ovako prije, kad su bili red u prvom glasu. Tristan Mogilevski, Efa Zelenčić, Lisa Gregov, Lucija Pedišić, Enola Brižić, Magdalena Švorinić, Roza Svorcina, Jakov Kačan, Matija Pažanin i Roko Pažanin, Vid i Toma Višić. Sam koga zaboravila, to 12. To svi pitaju, to svi kad nabrajaju, onda jesam nikoga zaboravio. Ne mislim svi. Ipak je ovo brojna, 12 članova ste rekli. 12, da. I ako sam to je maksimalno. A minimum je 5? Ili? Pa kao kažu da je ono klapa da je 8 glasova, ali da, može biti i manje, može biti manje 5, može biti, zašto ne. Da, koliko sam primijetila, tu su čak i neka dva brata, ili tako? Da, postoji... imamo ovako, Matija i Roko su braća, Matija je žensko. I Roko Pažanin, znači brat i sestra, a Toma i Vid su isto braća i to je to, ja mislim, od braća, da. Jel to onda dođu jedan i drugi u kompletu ili jedan se zaljubi pa povuče drugog brata u klapu? Roko i Matija su bili od početka. Vid je došao, bio prvi, a onda je Toma nam se pridružio. I koji je omjer, nisam dobro zbrajala, matematika mi ne ide, muško-ženskih? Otprilike ste na pola? Je li 5? 5 muških, ja mislim. Pa skoro ste, tu ste, pola-pola. Da, dobro sam, ja sam dobro začula. Da, savršeno. Prava mješovita dječja klapa. Da. Nada, ja bih vam se zahvalila što ste bili naš večerašnji gost. Evo, ja više ne znam što bih pitala, osim da vas želimo čuti negdje uživo. Kad to možemo očekivati? Čete vi biti na ovom festivalu Dječji klapao? Trebali bi, da. U 10. Trebali mjesecu? Trebali smo biti, ali je to odgođeno. Pa onda u 10. mjesecu će biti, najvjerojatnije hoćemo. Znači, bit ćete tamo. Bit ćemo, da. Što ste nam tamo pripremili? Samo imamo, kako je nam se promijenilo, odnosno djeca kako su nam mutirala, tako da u biti sad ne znamo što ćemo. Radimo na jednoj pjesmi. Možemo nešto gledateljima reći, evo neki klapski glas. Nećemo ništa. Ako gledaš, čuješ. Nećemo još ništa, ništa nije još riješeno, ali vidjet ćemo što će biti. Odlično. Onda se gledamo se uživo u Hrvatskom narodnom kazalištu Zadru 10. mjesecu na Festivalu dječjih klapa. Držimo fige za klapu Balinjera i za vas koji ste nam eto bili danas gost, koji vodite tu prekrasnu klapu i tu svu predivnu dječicu. Hvala lijepa. Eto, dragi gledatelji, bila je to Nada Smoljan iz dječje klape Balinjera. Nećete vjerovati, ima još 2-3 emisije do kraja ovih klapskih puta. Stoga, brzo nas gledate sljedeći petak, subotom je repriza. Do tad, doviđenja.